poruka recimo gospodina Katičića, je li on ovom porukom prosljeđivao zahtjev za zaposlenje? Ne, Katičić. Kako vam je to objasnio? Njega danas nismo čuli. Katičić je dao malo prizivu u Saboru, ali niste pratili, poslušali. Kako je vama to objasnio? Poslušajte njegovu izjavu. Pa evo, vas pitam kako je vama vaš suradnik objasnio poruku koju prosljeđuje ime i prezime osobe za koju traži zaposlenje. Nije tražio zaposlenje, šef... poslušajte njegovu izjavu pa ćete imati odgovor. Ko mislite, kažete da ovo neko pušta, ko mislite da pušta ove poruke? Pa onaj koji ih ima, imate li ih vi? Mislite dakle da cure od istražitelja? Ne, na više ljudi imaju te poruke. Pa to je jasno svakome, dakle po našem zakonu, uvid u ovakve spise imaju svi oni koji su obuhvaćeni ovim slučajem, dakle neko koji je obuhvaćen ovim slučajem, mogao je biti taj koji je pustio ovog medija ili to mogao neko iz institucija, što mi se ne čini. Imate li pretpostavku u kom bi to bilo u interesu? Nemam. Mi ne pratimo ljude, ne provjeravamo ih 1000 puta, ali interesantno da se baš te poruke, baš u ovom trenutku kad je cijela oporba na povijesno najnižim rejtinzima, kada je Hrvatska ostvarila sve svoje strateške ciljeve, kada je zahvaljujući vladi i mjerama koje smo poduzeli održana socijalna kohezija, kada prošla je godina svugdje bila teška, prošla bez jednog prosvjeda u Hrvatskoj, kada će rast biti oko 6%, kad smo inflaciju limitirali na 10,8%, kad su plaće u Hrvatskoj u 6,5 godina našeg mandata narasle 35%, kad su mirovine narasle 30%, kad je zaposlenost na najvišoj razini, kada je nezaposlenost na najnižoj razini, kad imamo 25 milijardi eura za razvoj Hrvatske u ovome 4. desetljeću Hrvatske samostalnosti. Dakle, to je ono čime se mi bavimo, što mi radimo, što će ostati kao naša ostavština i kao politički doprinos, ekonomski i socijalni doprinos funkcioniranju društva. Oporba, da nema medija, oni doslovno ne bi imali što reći. I to tako već traje godinama. Tako da smo mi na to navikli, time se bavimo, suočavamo, umjesto da jedino isključivo prepisuju ovo što im pojedini mediji serviraju, da imaju barem neku ideju konkretnu, dobru, korisnu za društvo, ja bih rekao bravo, čestitam, podržao bi. Cijeli njihov rezime sveo se na 16. prosinca i na podršku Milanoviću, kao bez ikakvih dilema nakon jučera, ako neko imao ikakvih dilema do jučer, čovjeku koji želi u biti ugoditi ruskim interesima i ruskim stajalištima, onakve izjave jučer mogu jedino dovesti do toga, oni nas slijede, njih 54, umjesto da pokaže solidarnost, kao što to pokazuju sve zemlje Europske unije i NATO-a prema ukrajinskom narodu, njihove borbe za slobodu su bile u stanju dovesti reputaciju Hrvatske u pitanje kada je riječ o temeljnim, ključnim stvarima. Dakle, to su temeljni izbori. Svaki mandat obilježi nekoliko bitnih trenutaka. Naš mandat će se gledati po spojenoj Hrvatskoj u smislu teritorija Pelješkim mostom. Naš mandat će se gledati po članstvu Hrvatske u šengenskom prostoru. Naš mandat će se gledati po Hrvatskoj u europodručju. Naš mandat će se gledati po paketima, ciljanima pomoći hrvatskim građanima, hrvatskom gospodarstvu, socijalno ugroženima, poljoprivrednicima, ribarima, umirovljenicima, nezaposlenima, onima s dječjim doplatkom, onima u privremenom smještaju u potresom pogođenim područjima. Naš mandat će se gledati po višenamjenskim borbenim avionima koji će biti iznad hrvatskog neba iduće godine i onda ćemo to zaokružiti. Njihov mandat, oporbeni, će ostati na prepisivanju ideja informacija koje plasiraju mediji i na tome da su na ključnom pitanju glasanja u Ukrajini iznevjerili vlastite ovacije, suze i aplauz koje su lažno dali Ruslanu Stefančuku u 10. mjesecu kada je, gle čuda, Hrvatska bila domaćin Krimske platforme parlamentarnog samita, da bi jučer njihov poglavica rekao da će Krim ostati ruski, nikad neće biti ukrajinski. To je bit. Dakle, sve ovo što oni rade, sve ove ne teme, su pokušaj da onim šmrkom o kojem sam govorio jučer, su tu ljagu, blato, prljaštinu maknu sa sebe, ali to neće uspjeti.